Kako savladati stidljivost? Neki ljudi bez problema pozdravljaju nova iskustva i nove ljude. Raduju se svakoj prilici za druženje. Često se prvi predstavljaju i lako uskaču u razgovor. Međutim, neki ljudi se mogu osjećati stidljivo u jednoj ili više životnih situacija i za njih stidljivost može biti toliko obeshrabrujuća da ih sprječava u učestvovanju u interakcijama sa drugim ljudima koje su važne za lične ili profesionalne ciljeve. Šta je stidljivost i kako se manifestuje? Stidljivost je emocija koja utiče na to kako se osoba osjeća i ponaša u blizini drugih. Stidljivost može značiti da se osjećate nelagodno, nervozno ili nesigurno. Ljudi koji se osjećaju stidljivo ponekad primijete fizičke senzacije poput crvenila u licu, ostanu bez riječi, nekad uz drhtavicu ili jednostavno ostanu bez daha. Daćemo vam 5 korisnih savjeta o kojima vrijedi razmišljati na putu do oslobađanja od stidljivosti. U redu je osjećati se neugodno. Ljudi koji su stidljivi često se boje osjećati neugodno. Ali neka vas to ne sprječava da radite ono što želite. Mogli biste se osjećati neugodno pitajući svoju simpatiju za prvi sastanak. I to osjećanje je sasvim prirodno. Hoće li vaša simpatija reći da ili ne, to je izvan vaše kontrole. Ali uopšte ne pitati znači da nikad nećete dobiti mjesto i vrijeme vašeg prvog sastanka. Budite svjesni. Budite probuđeni. Budite prisutni sa svojim mislima, osjećanjima i sjećanjima u bilo kom trenutku. Ne postoji dio vašeg iskustva od kojeg morate bježati. Naučite cijeniti sebe i svijet oko sebe, uključujući i one panične misli i osjećanja i samo ih registrujte bez prosuđivanja. Kada budete u potpunosti prisutni u trenutku, shvatit ćete da interakcije sa drugim ljudima nisu nešto što trebate izbjegavati. Nastupat ćete bolje jer obraćate pažnju na razgovor i znakove u vašem okruženju. Vježbanjem prisutnosti u sadašnjem trenutku možete poboljšavati svoje socijalne vještine što će na kraju uticati na to da se osjećate sigurnije. Uključite se. Uključiti se znači učestvovati u malim razgovorima. Na primjer s komšijama ili razgovor sa nepoznatim ljudima u prodavnicama, sportskim događajima ili u teretani. Uz to, flertujte sa osobama koje vas privlače. Uspostavljajte kontakt s njima kroz ćaskanje, pošaljite im poruku, komentarišite objavu na društvenim mrežama nekim simpatičnim komentarom. Život je kratak, koga briga ako dobijete odbijenicu ili ignorisanje. Na zemlji živi 7 milijardi ljudi. Ne očekujte da će vam se svi svidjeti ili da ćete se vi svidjeti svima. Zato iskoristite šanse koje vam se nude i istražujte mogućnosti. Budite radoznali prema drugima. Da biste izašli iz svoje zone stidljivosti i da biste stekli poznanstva, potrebno je iskreno interesovanje za druge. U svom okruženju pokušajte skinuti fokus sa sebe. Umjesto toga, usmjerite se na znatiželju prema drugima. Ko su oni i zašto su tu gdje jesu? Koji su njihovi interesi i hobiji? To vam daje nešto drugo na što se možete fokusirati i to vam može itekako pomoći u vođenju razgovora. Svaka osoba ima svoju priču. Otkrijte šta je to, a zatim se opustite i slušajte. Ljudi vole pričati o sebi i vole da ih neko sasluša. Način da budete najzanimljivija osoba u grupi ljudi je pronalazak drugih zanimljivih u grupi. Nježno prema sebi. Stidljivi ljudi često su vrlo kritični prema sebi i njihov unutrašnji dijalog može biti vrlo grub i uključivati stvari koje nikad ne bi rekli drugim ljudima. Kada sebe oštro kritikujete i osuđujete, vrlo vjerovatno je da ćete pretpostaviti da će i drugi suditi na isti način. Tada taj unutrašnji kritičar može nanijeti mnogo emocionalne štete, oduzimajući vam duševni mir i samopoštovanje. Najbolji način da pobijedite kritičara je imati još jačeg saveznika na svojoj strani. Unutrašnji glas koji djeluje kao vaš najbolji prijatelj. Počnite primjećivati dobre stvari o sebi i naučite razgovarati sa svojim unutrašnjim kritičarem.
Ne postoji ni jedna osoba koja uživa u odbijanju, ali nekako to svi uspijevamo preživjeti, zar ne? Kada vam unutrašnji kritičar počne govoriti da ništa ne možete uraditi kako treba, da se nikad nećete zaljubiti i slično, podsjetite se da ste sami sebi najvažniji. Učite razgovarati sa sobom na nježniji način, polako i strpljivo. Onda ni situacije neće imati toliko snage da vas povrijede jer nećete sami sebe kažnjavati. Svaka neugodna situacija koja vam aktivira osjećanje stida je mini trening socijalnih vještina. Što se više puta nađete u toj situaciji, vaša stidljivost se smanjuje. I da zaključimo, vjerujemo da mnogi ljudi žele smanjiti svoju stidljivost, ali ljudi koji su prirodno stidljivi imaju i darove koje možda ne vrednuju dovoljno. Naprimjer, stidljivi ljudi možda više vole slušati razgovor. Ponekad postanu stvarno dobri slušaoci, a koji prijatelj to ne cijeni. Ako želite još stručnih odgovora na često postavljana pitanja o sebi i drugima, pratite naš kanal. Također pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu.